Dok prve pahulje snijega padaju u dolini, krajnji je čas za skupljanje zimnice. Svako to čini na svoj način. Kad se suočavate s neprijateljem, uvijek možete računati na svoje prijatelje. Ali kad vašeg saveznika pošalju na dalek otok, postoji samo jedan izlaz. Treba ponovno okupiti ekipu iz snova. Novi svijet, nova lica, nove opasnosti. Hoće li spasioci stići na vrijeme? Hrabri mališan 2. U kinima od 4. travnja.